Go ahead, Mary. No, but that number one. Mi ćemo to sve odmah. Danas mi sjeci mu traži. A on se kod nas više javi. Sovićeva ulica. Sad agencija mu traži da dostavi ili... Dobro, riješi. Pa nije on kriv. Gdje smo joj brojci? Ono je zamjerilo bi mi se, a ne smijete ni vi. Sve što nije sigurno, to svi moramo poštivati pravila. Evo, idemo vam. Da, to su potpune štete na ovim objektima građevinskim. To je potpuno, to sad kad... Vidiš kako je to sve zdrobljeno, strgano, ovo staklo. A gdje je vlasnik, gospoda? A plastenici? Ha! Nema ih, rupa su sve gore. Rupe su sve, koja je to tuče bila? Jeste vi, to niste nikad vidjeli, ne. O tako? Ne ja, nego moji. Ni stariji? Da. Ni stariji? Niko to nije tako nekaj vidio. To su bile kodenjenske lupice.